Šalim se, svi smo od nekud počeli. Super, evo, kompleks za cijelo tijelo. Tako da, dok su naočare postane, sve je dobro. Živi zdravo, a i zdravo, ako mogu ja, možeš i ti. Pozdrav svima, ja sam Denis, dobrodošli na moj kanal Treniraj uz osmijeh. Ako trenirate krivo, onda je treniraj uz podsmijeh. Pokazat ću vam jedan kratak kompleks koji uključuje cijelo tijelo, možete ga raditi vani, imamo ovdje sjajnu gumu, leđa ravna i stegnuta i primate gumu uvijek za ove izbučine, ne tu ispod da ne bi istegli prste i biceps, znači uvijek za ove izbučine. Evo kako vrijeme brzo prolazi dok prevrćete gumu, promijene se čak i godišnja doba. Nije zeban se mogu. Sad nazad radimo vučenje, znači umjesto onih saonica. It sound right, boy. Sunčane su i dalje postojane. Super, evo, kompleks za cijelo tijelo. Imate povlačenja kao mrtvo, imate odgurivanja za prsa. Nakon toga možete raditi kao što sam ja, sklek, da su noge gore. Ako vam je teško, možete raditi samo na gumi. Nazad povlačenje. Kad smo već kod gume, ima još dvije odlične vježbe koje možete raditi s njom. Dakle, jedna je ovo mrtvo dizanje sa gumom. A druga je farmer's walk. Dok su naočare postane, sve je dobro. Živi zdravo, a i zdravo, ako mogu ja, možeš i ti.